Naravno da nismo stranka centar, liberalna stranka centar ili centar ljevo, radikalna ljevica nismo i zaista su mi evo smiješni ovi napadi i premijera Plenkovića. On kad evo ne zna što bi rekao, onda krene strašiti ljude, ne znam, radikalima, ekstremistima, neprijateljima države i tako dalje, rusofilima, putinofilima i tako dalje. Dakle, kad mu ponestane argumenata, kad se osjeti ugrožen ili evo čak i nervozan ili pokazuje iznimnu nervozu posljednjih dana, onda krene sipati, ljubati vatru, ono što se kaže, i svašta govoriti. Dakle, jeste li krenuli u razgovore sa SDP-om? Kako gledate uopće na poziv Peđe Grbina da svi zajedno ipak budete zajedno na ovim izborima? Vidimo da od toga očito neće biti ništa. Pa ja ne bih rekla da neće biti ništa, ostavimo to za razgovore iza. Mislim da smo na ovom prosvjedu svi skupa pokazali, odnosno građani su pokazali da zaista žele promjene, žele drugačiju državu, žele drugačiju vlast. Mislim da su nas na jedan način i pozvali da učinimo sve što je u našoj moći, da dođe do smjene vlasti, da dođe do smjene HDZ-a, da su, vidjeli ste i razne plakate koji su govorili, ako sad govorimo već i o prebrojavanju zastava, dakle Hrvatska se voli poštenjem, istinom, Hrvatska se ne voli kriminalom, korupcijom i lažima, pogotovo ne evo lažima glavnog državnog odvjetnika koji su nas zapravo i okupili na kraju, i to je bila jedna točka preokreta koja nas je okupila na ovom prosvjedu. Mislim da nam građani poručuju da napravimo sve što je u našoj moći, da se ujedinimo, da razmislimo koji je najbolji način da ostvarimo najbolji rezultat, je li to jedan zajednički blok ili dva bloka, ne znam, tri bloka, ali da učinimo to kroz razgovore, istraživanja, dakle sve se to da i procijeniti i izračunati koji je najbolji način da se smijeni HDZ, ali volja naroda, rekla bi da postoji i želja. Očito će biti dva bloka, mislim, Možemo ne želi ići u koaliciju s SDP-om, kome ste vi bliže, Možemo ili SDP-om? Kažem, vidjet ćemo, ovisi o odlukama Možemo. Dobro ste primijetili, odluku su svoju donijeli u 6. mjesec, od 6. mjeseca do danas se puno toga promijenilo i ovaj prosvjed nam šalje neke druge poruke. Građani su nam, ja bih rekla, i svojim izlaskom, masovnim izlaskom na ovi prosvjedi poručili što žele. Tako da vjerujem da će doći do nekih možda i drugačijih odluka. Za sad od njih čujemo da analiziraju to kroz nekakve točkaste koalicije. Kažem, mislim da je vrijeme da svi zajedno sjednemo i vidimo jesu li točkaste koalicije ili izlazak u nekoliko, jedan, dva bloka na cijeloj razini Hrvatske, je li to najbolji put da se smijeni HDZ, jer to je jedini cilj. Ako HDZ osvoji još jedan mandat, Hrvatske neće biti. Ne, sad je bilo zapravo operativni razgovor oko ove sutrašnje točke u Saboru, raspravi, tijeku rasprave, kako će ići tijek rasprave, ko će govoriti u ime predlagatelja, dakle tehničke ove stvari, kako zapravo sve one poruke koje smo čuli od građana na ovom prosvjedu u subotu, kako ih najbolje, evo sutra je ta prilika da ih prenesemo i u Saboru, dakle u parlamentu, kako to najbolje učiniti. Kratko samo kako komentirate produljenje nekih mjera, za neke znamo već, to je zadržavanje onih 5% nižeg PDV-a na isporuku plina, vidjet će se što će biti sa strujom, ali očito da vlada ne misli pred izbore ništa prepustiti slučaju, pa će neki mjeri. Dobro ste rekli, ništa ne prepuštaju slučaju, predizborna godina je, bit će ono dijeljenja građanima, svim zainteresiranim skupinama, dakle to je standardan proces kako načina kako HDZ funkcionira, tako da evo, ovo je jedna od mjera, očekujemo druge vrlo skoro.